Da li je dozvoljeno uzeti kamatni kredit za kupovinu stana, jer mnogi vjernici uzimaju kredit kamatni, a govore da slijede Kur'an, gdje onda to piše da može jedni od drugi vide da su tako postupili. Da li je dozvoljeno uzimati kamatni kredit za kupovinu stambenog objekta? Naravno, ovo pitanje je došlo u naše vrijeme. Ovo je u naše vrijeme, je tako, aktualizirano, tim prije što to nije bilo na takav način, jeli, poznato, bar ne u ovom omjeru kao što je, jeli, kao što je kod nas. Nije dozvoljeno uzimati kamatni kredit osim u prijekoj potrebi, to jeste nuždi, darura kada je. Kada je prije, kada nema čovjek drugog izlaza, a to što zbog čega uzima kamatu, znači samo po sebi je nužda. Na primjer, čovjek bolestan, treba da uradi operaciju i lekari ga zaustavili na vratima, kažu ne možeš ući dok ne platiš. On pokušao pozajmiti, nikomu ne da, niko nema, nije bitno. Ostalo mu jedini izbor je da odeš u banku i da uzmeš 2000 maraka i da potpišeš, da uzmeš kamatni kredit i da uplatiš da bi bila izvršena operacija. To je nužda. Nema drugog izbora, to je nužda. Čovjek ostao na ulici, ja ćeš živjeti na ulici, šator, ja ćeš uzeti kamatni kredit pa sebi kupiti onoliko koliko ti je nužno, stančić jedan mali što je nužno, to je dozvoljeno. Nema čovjek grijeha, jer je to nužda. Znači, niko neće pozajmiti pare da kupi, nikomu neće iznajmiti. Ha. Čovjek dok ima pravo da iznajmi, dok ima mogućnost da iznajmi stan, nije mu dozvoljeno da ulazi u kamatni kredit. Dok može iznajmiti, ne može. Sve što se priča i kaže se, dobro, čovjek kupi, plaća, cijeli život plaća, nakon toga ništa, to je sve emotivna priča. I to je sve materijalna priča i to je sve vezano za materiju. Meni je draže da cijeli život plaćam kredit, da plaćam cijeli život kirju i da živim u Allahovom zadovoljstvu, nego da srdim uzvišenog Allaha za želu uzimajući kamatu, objavljujući rat uzvišenom Allahu i poslaniku sasa. Tako da uzimanje kredita, znači kamatnog, to polje je tješće nego tjesno i svaki čovjek, znači, ima, a danas rijetko ili gotovo nikako da se dešava da čovjek bude zaista u situaciji da ne može nigdje naći da iznajmi, nego mora kupiti. Ili na ulicu. Ja nisam za takav slučaj nikad čuo. Ovo je više teoretski nego što je praktično. Tako da iznajmi i živi u Allahovom zadovoljstvu, nemoj ulaziti u kamatni kredit, jer dok čovjek može iznajmiti, nije nužda. Nije dužnost da ti moraš imati svoj stambeni objekt. Gdje to piše? Uzvišeni Allah te na sudnjem danu neće pitati jesi imao svoju kuću ili si imao iznajmljenu kuću. Ako si imao svoju kuću, kako je zaradio, dakle, jeli, bit ćeš pitan za svoj imetak sam. Međutim, nije nikakva nužda da čovjek mora imati svoj stambeni objekat. To nije nužda. To ne može ući pod nuždu ni sa kog aspekta posmatrano. Tako da, savjetujem muslimanima da se boje uzvišenog Allaha i da ne posežu za fetvama, cijenimo i poštujemo ulemu, šehove koji su izdali takve fetve, međutim, te fetve nisu ispravne. Veliki broj savremenih islamskih učenjaka je osudio te fetve, odbacio ih kao neosnovane i da se to ne može, znači, smatrati nuždom. Stoga, što dalje, znači, od kamatnih kredita, bit će čovjek čišći i bit će sigurniji pred svojim gospodarem na sudnjem danu.